jedno mjesečno, a onda naravno i druge preglede kod liječnika, kod specijalista, od mamografije, ultrazvuka i svega ostaloga. Mamografije, drage gospođe, za mene još uvijek od 35. godine nadalje jednom godišnje. Brinite o sebi jer to je doista nešto što možete spriječiti. Nemojte misliti ako ne znate da nemate bolest. Bolje je znati da nemate, biti siguran, obavljati preglede jednom godišnje, nego se zavaravati da se meni ne može ništa dogoditi. Nažalost, to je bolest modernog doba, jedan od najvećih uzroka smrtnosti žena ovdje u Hrvatskoj nakon kardiovaskularnih bolesti. Dakle, doista brinite o sebi, čuvajte se i čuvajte jedne druge. Hvala vam lijepa na ovim lijepim riječima.